Dragi gledateljice i poštovani gledatelji, dobrodošli u novi HRS-ov podcast. Danas ćemo u našem podcastu ugostiti predsjednika Općinskog vijeća HRS-a Uskoplje, vijećnika u Općinskom vijeću Uskoplje i uskopaljskog poduzetnika Marija Šipića. Mario, dobar ti dan, dobrodošao u HRS-ov podcast. Dobar dan, hvala na pozivu i pozdrav vašim gledateljicama i gledateljima. Povod zašto smo ugostili Marija, Marija je dobio vijećnički mandat na zadnjim lokalnim izborima i htjeli smo popričati, govorit ćemo i o Uskoplju, u središnjoj Bosni, govorit ćemo i o ovoj najnovijoj mjeri, odnosno odluci Vlade Federacije o minimalnoj plaći i još nekim aktualnim političkim stvarima. Krenut ćemo s Uskopljom. Znači, ušao si u vijeće. Što možeš detektirati kao ključne probleme u Uskoplju, odnosno čim ćeš se ti tamo baviti gdje ste ljudi izabrali da ih zastupaš? Pa evo, ja bi se prvo zahvalio svim ljudima koji su dali glas Hrvatskoj republikanskoj stranci i dali nam evo priliku da se borimo za interese našeg naroda. Izuzetno mi je čast što sam član općinskog vijeća. Što se tiče prioriteta, naša općina ima dosta stvari koji su jako bitni za uraditi. Od prioriteta smatram predškolski odgoj i obrazovanje. Danas naši roditelji, u stvari naša djeca nemaju svi mjesto u vrtiću. Smatram to je jedan veliki problem i smatram da mi ćemo kao Hrvatska republikanska stranka sigurno ići sada kroz amandmane proračuna da općina izdvoji sredstva za izgradnju novih kapaciteta. Ne očekuješ da će to vladaju. Čekaj, vlast su stvorili, odnosno napravili su vladajuću većinu u vijeću HDZ, SDA ponovo, je li tako? Tako je, da, već 30 godina. Dobro, misliš da se neće naći to u nacrtu uopće? Pa mi za sad to nismo nigdje vidjeli. To je bilo potrebno i prošle godine, pa se nije ništa napravilo. Tako da ne očekivam sada da su to nešto planirali. Mi ćemo svakako kroz naše amandmane tražiti da se povećaju kapaciteti ili da se prošire postojeći. Uz taj vrtić imamo jedan veliki problem i sa lokalnom deponijom u selu Krupa, koja jednostavno osnovne standarde zaštite okoliša ne ispunjava. Naši građani tamo su u velikoj ugrozi zdravlja i mi ćemo i tu tražiti da općina čim prije napravi jedno radno tijelo koje će u nekom kratkom roku od 2 do 3 mjeseca pronaći neko rješenje, ali ponavljam ponovo, koje će zadovoljavati sve standarde zaštite okoliša, uz naravno struku. Uz deponiju prioritet su i veliki problem ovdje kod nas u gradu je iseljavanje mladih ljudi i obrazovanih ljudi. U tom pogledu mislim da općina mora više raditi na podršci mladim obiteljima koji žele ostati ovdje i graditi svoju budućnost. Ja kao poduzetnik koji dolazim iz poduzetničkog tog sektora ću raditi da lokalna vlast i taj privatni sektor radi više na razvoju malih i srednjih poduzeća. I smatram da je to jako bitno jer jedino uz zapošljavanje, uz ulaganje u obrazovanje možemo zadržati ovdje našu omladinu. Dobro, ako samo mogu kratko upast. Znači, rekao si novci za proširenje kapaciteta, saniranje nelegalne deponije. Da, možemo reći nelegalna, jer ona u biti ne... Dobro. Očekuješ da ćeš dobiti podršku kolega u vijeću? Ako da, koji kolega, i ako ne, zašto bi neko bio u Uskoplju
protiv proširenja dječjeg vrtića, da mogu sva djeca ići u taj vrtić, a ne da se diskriminiraju, jedan dio djece se uopće ne upiše. Jer kakvi su kriteriji da se jedno dijete upiše, drugo ne upiše, nije to natječaj. Da, pa gledajte, ako oni dođu sa prijedlogom ili nekom inicijativom da to urade, mi ćemo to sigurno podržati. A šta ako ne dođu, a ti predložiš, očekuješ i podršku i koga očekuješ? Pa, to je sada pitanje, to ćemo vidjeti na narednim sedmicama. Ja se nadam da hoće, jer svaki dobar prijedlog i dobra inicijativa treba da bude prihvaćena. Sad je to na njima da li će oni imati sluh za opoziciju ili neće. A evo, kao što sam u ove 2-3 sjednice bio svjedok, nemaju neki sluh, uglavnom idu po nekim svojim pravilima i čisto sumnjam da će prihvatiti bilo što HRS predloži. Jesu se oni uopće odvikli od oporbe? Imaju li oni kakav osjećaj za oporbu, to jest vlast? Postoje li neki, ne znam, kroz zadnjih nekoliko mandata, neki vijećnik ili vijećnici koji su uistinu bili oporbeni vijećnici, ili je to ono... Pa gledajte, kod nas u vijeću, ja mislim, to je samo bitno ko ima većinu. Oporba se jako malo sluša. Evo, mi smo imali sada situaciju gdje smo glasali za razna povjerenstva, gdje po poslovniku bi trebalo biti u najvećoj mogućoj mjeri svih zastupljenih stranaka, ali i naravno sve stranke su predložile svoje članove da budu u tim povjerenstvima, a međutim bez ikakvih kriterija su stavili samo članove iz SDA i HDZ. Znači nisu imali sluha za oporbu nikako. Mi možemo tamo predlagati, ali čini mi se da to im uđe na jedno uho i izađe na drugo. Da. Najčestalija pojava. A gdje mi reci ovo, prenošenje sjednica. Postoje li to, ima li jedan radio, YouTube kanal ili bilo šta drugo da se prenosi sjednica, i ako ne, hoćeš li ti raditi na tomu da ljudi jednostavno vide što se radi u vijeću i ko kako glasa, tko što predlaže i tko što odbija. Jer to su ipak novci i resursi poreznih obveznika i oni bi morali, čak i to je zakonska neka obveza, sjednice vijeća su javne ukoliko se ne proglase tajnim zbog nekih posebnih točaka. Znači, točno tako, znači naš statut, u statutu piše da su sjednice javne i dostupne javnosti. Mi smo imali na prethodnoj sjednici kolegija, je kolega iz SDP-a predložio javno emitiranje sjednica. To je glatko odbijeno. Oni znači imaju i većinu u kolegiju. Međutim, to nas sigurno neće zaustaviti. Niko nama ne može zabraniti da mi, ako oni već nisu u stanju implementirati i staviti te kamere koje je sve potrebno implementirati tu odluku, onda ćemo mi svojim sredstvima snimati svoje govore i na taj način prikazati ljudima ono za što se mi borimo. A šta je argument? Evo ne žele to. Kako argumentiraju to glasanje pred? Pa, ne znam, gledajte, ja ne znam zašto drže to u tajnosti. Ja sam čak imao jedan kratak razgovor sa predsjednikom vijeća po tom pitanju, gdje mi je rekao da se radi audio snimanje, znači audio snimke, međutim da to se samo može otići u općinu i preslušati, ali da te audio snimke ne smiju ići u javnost. To je strašno. Mislim, to jednostavno, mi to nećemo dozvoliti, mi ćemo sigurno, i kolege, vidio sam iz SDP-a, će se dosta boriti za to i to će se sigurno u narednom periodu i dogoditi. Dobro. Evo zadnje pitanje što se tiče vijeća i Uskoplja, kako se čini biti vijećnik? Je li ti zanimljivo govornica, navikavaš se,
Pa treba se naviknuti na govornicu, iako evo kroz ove 2-3 sjednice sam vidio da u biti samo izlazim ja na govornicu ili kolege iz SDP-a NIP-a. To je bila jedna šala iz, mislim, kolege NIP-a gdje je rekao pa stavite nas u prednje redove jer nam je bliže, jer vi se svakako ne ustajete. Znači, tako u početku je malo to neobično, ali čovjek kad se navikne mislim da će to ići sve bolje i bolje. Izlazak iz zone svog komfora. Da. Prije vijeća, ti si sa svojom ekipom već imao neke aktivnosti, to je još svojevrsni aktivizam, oko deponije, borbe sa nelegalnom regionalnom deponijom i kasnije sa proširenjem rudnika Gračanica. Ako nam možeš ukratko opisati taj jedan i drugi problem, kako se to na kraju završilo vašim angažmanom tebe i tvoje ekipe? Pa, gledaj, probat ću nekako to skratiti, jer mi smo imali sigurno preko 10 godina borbu protiv izgradnje te regionalne deponije. Tako da je se tu puno stvari dogodilo. Ono što mogu istaći, kad smo mi saznali da se gradi regionalna deponija, tražili smo prema ovome zakonu o pristupu informacijama, sve informacije koje možemo dobiti od općine, i došli smo do saznanja da je napravljena studija izbora lokacije. U stvari, prvo da se još vratim, napravljena je komisija koja je tražila koja je najpovoljnija lokacija na našoj općini za jednu regionalnu deponiju. U toj komisiji nije niko bio iz struke. Mislim da je predsjednik te komisije bio inženjer metalurgije ili tako nešto. Oni su po naputku dali da, u stvari, izglasali da je najbolja lokacija u hrvatskim naseljenim mjestima Humac i Pajić polje, i onda je došlo do te izbora lokacije, iz studije izbora lokacije, gdje smo mi vidjeli da su oni lažirali podatke u smislu udaljenosti objekata, gdje smo izveli na teren geodete koji su nam izračunali. Uopće se nisu naveli naselja koja su i rijeka Vrbas, koja su u neposrednoj toj blizini. Šta je se tu sve izdogađalo? Naravno, mi smo, pošto je tu studiju financirala Europska komisija, koliko se sjećam, tražili smo odgovor od Europske komisije kako dozvoljavaju da se takve studije rade, a da oni to financiraju. Prebacivali su onda loptu na Ministarstvo turizma i okoliša. I onda je došlo do, radilo je se da smo morali tražiti struku, da nam dadnu svoja stručna mišljenja. Sjećam se jedne stvari, kad sam išao u univerzitet u Tuzli, Rudarsko-geološki fakultet, dekan tog fakulteta me je primio i onda sam mu rekao o čemu se ukratko radi, i igrom slučaja, kaže, jedan student je upravo radio diplomski rad za taj lokalitet, donio je sve mape i tlocrte tla, i onda kad smo mi te mape stavili na stol, pita me gdje se to nalazi i rekao, evo, to je ta lokacija. Kaže on doslovno ovim riječima, pa su ovi ljudi normalni. Znači, oni su u toj se u tlocrtu tog tla vidjelo iskopali ugalj, napravili su jednu veliku rupu i mislili su idealno je, evo imamo jednu veliku rupu, mi ćemo tu zatrpati. Međutim, kako su iskopali taj ugalj, došli su do tih dolomitnih stijena koje su pune vode i koje propusne i napajaju cijelu tu Skopaljsku dolinu. I nikakve brane to ne bi kasnije mogle zaštititi da ne dođe do neke ekološke katastrofe. Uz to sve naravno blizina naseljenih mjesta i tako dalje. I naravno imali smo, znači, stručna mišljenja inženjera rudarstva, geologije, zaštite okoliša, aktivirali smo sve, pravnu pomoć, sve smo to mi financirali, mogu reći, iz svojih džepova. Znači, niko nam nije u toj našoj borbi financijski pomagao. Naravno, došlo je onda do rasprave u studije utjecaja na okoliš,
gdje smo mi opet došli spremni i sa tim sudskim nalazima sudskih vještaka oborili tu deponiju. I to je upravo ono što ja sad govorim, što sam malo prije napomenuo. Ako želimo premjestiti lokalnu deponiju u Krupi, mi moramo angažirati struku koja će se držati svih standarda zaštite okoliša da iznađemo rješenje koje je itekako potrebno u naselju Krupa. Evo, toliko o deponiji. I kasnije je još bila Rudnik, Gračanica, to ste, daj ne moraš nam sad cijelu priču, uglavnom, kakva je sad situacija s tim? Je li to stalo ili dalje? Pa i dalje, ja mislim, ima pokušaja. Sad je došlo do izmjene vlasti i sad je direktor Rudnika Gračanica dolazi iz stranke SDP. Oni naravno i dalje pokušavaju, sad je to naravno na mještanima koji tu žive. To su sad privatne parcele i sve je na ljudima da li će te parcele prodavati ili neće. Naravno i ja sa ovog mjesta apeliram ljude da ne prodaju to zemljište, jer mogu oni prodati svoje zemljište, ali će ugroziti svog susjeda, jer kad se pođe kopat, i ja kažem svom kolegi Ivici Boškiću, koji je član zajedno sa mnom u toj cijeloj borbi, mi će rekao, ovo je zadnja linija odbrane, jer mi imamo Pajić-Polje gdje su hrvatske obitelji, ako nam padne Pajić-Polje i Humac i ovako smo raseljeni, neće nas više postojati. Ko da su opet 90-te, pa padaju nas. Pa da, ja sam to zamislio kao zadnju crtu odbrane. Rat u miru. Da, baš tako. Dobra, znači, tvoje političkoj nekoj karijeri je prethodio taj aktivizam tebe i tvoje ekipe. Ivica Boškić ne može bez borbe i cijelo vrijeme je tako, kao i danas. Iskreni domoljub. Ajde, vraćamo se još kratko samo na Uskoplje i na ove prošle izbore. Dosta se govorilo i govori nakon izbora, svaki put u Bosni i Hercegovini, nakon svakih izbora sve više i više o samom izbornom procesu i tim izbornim krađama. Kakvi su vaši dojmovi ovdje? Je li bilo tih pokušaja? Kako ste vi postupili? Jeste li uspjeli spriječiti takve stvari? Gledaj, znači mi smo ušli u kampanju bez oraha u džepu. Znači, imali smo jako mala financijska sredstva, skoro nikakva. Ovdje u Uskoplju trenutno, ne znam, vlada neki strah od tih vladajućih, ali uspjeli smo stvoriti jednu dobru ekipu koja se ne boji reći ono što misli i koji voli ovaj svoj kraj. I ušli smo u kampanju sa nekim projektnim ciljevima, koje neke od tih sam već napomenuo, i želimo jednostavno ostati ovdje živjeti i boriti se za bolje sutra u našoj općini. A što se tiče tih izbornih krađa, nažalost, sve je to istina, znači malverzacije se sigurno događale. Ovdje je javna tajna da, ne znam, izbori traju do 7 sati, do 5 ovi ljudi koji rade na identifikaciji birača gledaju ko nije došao glasati, gdje se nije došlo, koliko glasača, i onda šalju ljude na ta izborna mjesta da glasaju u ime drugih. To smo mi bili svjedoci i gledali smo te ljude kako hodaju po različitim izbornim biračkim mjestima i imali smo, i tu se radi naravno i malverzacija oko glasova iz inozemstva. Mi smo dobivali poruke od ljudi koji su nam govorili da su dobivali, ne znam, pisma sa njihovim kopijom osobnih karata, koje i nije im bilo jasno otkud njima naše osobne karte, i gdje su onda tražili od njih da se glasa
za tu političku stranku. Također imamo poruke na mobitelima gdje su ljudi govorili, gdje su se tražili da glasa u ime drugih, pa su onda na odgovor pa kako ću ja glasati za brata kad on nije tu, kao pa nema veze, ko će to znat, nema veze, samo ga zabilježi i pošalji kovertu. Znači smatram dok se ne naprave ili ne usvoje tehničke izmjene izbornog zakona, teško će se išta ovdje promijeniti društvo u cjelini, jer temelj sami promjena su izbori. I mislim da trenutna vlast u općinskom vijeću nije volja naroda. Tako da sve to ukaziva na jednu jako lošu situaciju u kojoj mi danas živimo. Da, dobro si rekao. Mislim da sva ta korupcija kreće od te izborne korupcije gdje se izaberu ljude u zakonodavna tijela, u stvari, odnosno uđu ljudi u zakonodavna tijela koji narod nije birao. To bio sad taj pilot projekt, nadamo se da će 26. imamo takva obećanja od onih koji o tom odlučuju, da će 26. biti implementirano u potpunosti, da će ljudi glasati na otisak prsta pa da vidimo ko će koliko dobiti. Srednjobosanska županija. Uskoplje je dio Srednjobosanske županije, 26. su izbori tamo. Kako detektiraš situaciju u Srednjobosanskoj županiji? Koji su tu, ne znam, ključni problemi? Imate li možda vi, razmišljate li o eventualnim rješenjima na te probleme? Pa gledaj, u Srednjobosanskoj županiji kao i drugim dijelovima naše zemlje obilježavaju neki izazovi, ali ja mislim da ima i prilika za napredak. Ti ključni problemi su sigurno gospodarska stagnacija, Uskoplje je jedan dobar primjer toga, visoka stopa nezaposlenosti, infrastrukturni zaostaci i malo se ulaže u obrazovanje i u zdravstvo. Mislim da svi akteri u aktualnoj vlasti i civilni sektor i građani moraju zajedno bolje surađivati da bi dolazili do nekih rješenja. Smatram da se moraju raditi neka stručne analize, moramo imati neke ciljeve kako bi najbolje iskoristili potencijal koji ima naša županija, a imamo ih itekako od šumarstva, drvne tehnologije, imamo turizam, zimski, ljetni, ruralni turizam, industrija i proizvodnja, geografski položaj nam je jako dobar. Da. Mislim da su to sve stvari i na taj način bi mogli napraviti kvalitetniji život u našoj županiji. Da, dobro. Ajde, evo idemo s lokalne na županijsku, sa županijske sad na federalnu. Prije nekoliko tjedana Vlada Federacije BiH je donijela odluku o minimalnoj plaći koja je porasla za nekih 60% sa 619 maraka, ona je uvećana za 1000 maraka. Kako gledaš na tu mjeru? Dobro, ti si poduzetnik, bilo bi dobro da čujemo kako ti kao poduzetnik gledaš na tu mjeru, dobre i možda i loše stvari, ali i postoje li možda nešto što bi bilo konkretnija pomoć za radnika i poduzetnike od ovog naglog povećanja minimalne plaće? Gledajte, znači smatram da je uvijek dobro da minimalna plaća raste i pogotovo gdje puno naših ljudi živi na egzistenciji, na rubu egzistencije. Naravno, to će povećati njihovu kupovnu moć, pogotovo kod ove inflacije i povećanja cijena svega oko nas. Međutim, smatram da je i Vlada paralelno uz odluku ili zajedno uz odluku minimalne plaće morala razmišljati
i o smanjivanju doprinosa i poreza na plaće, jer imamo mnogo malih i srednjih poduzeća koji imaju neke minimalne marže i ovo povećanje, što kažete, 60% itekako će utjecati na njihov rad i pitanje je da li će uopće moći izmirivati te obveze. I što će naravno povećati sigurno sivu ekonomiju i rad na crno. Naravno, ja se nadam da kroz ovu odluku vlade i da će doći da će i građani osjetiti mjere toga kroz, ne znam, ulaganje u javne ustanove, infrastrukturne neke projekte, tako da i građani imaju i osjete to povećanje standarda kroz te mjere. Sad, da li će do tog doći, to ćemo morati vidjeti kroz naredni period. Dobro, čeka još vjerojatno i porast cijena, odnosno na neki način inflacija će opet rezultirati. Pa da, to je u biti ono, znači ljudi će imati veću kupovnu moć zbog inflacije, ali će se cijene opet rasti, tako da koliko dobro to sad donosi, nisam siguran, to će vrijeme sada pokazati. Da, uglavnom definitivno misliš da su nužne, da je nužno smanjenje poreza na... Definitivno. Znači, mi imamo u Bosni, ja mislim, najveće namete od države. Znači, od poreza, doprinosa zdravstvenih, doprinosa za zdravstvo i tako dalje. Znači, to su nameti koji malo ko može, onaj koji ima veliku dobit i on može to pokriti. Ajde, barem da te doprinose prati dobra usluga, kvalitetna usluga. Nego događa se da dođeš u bolnicu i moraš sa sobom nositi, ne znam, pa da, evo, milion nekih stvari koje bi te tamo trebali dočekati jer plaćaš to, ne pada to s neba, svi mi to plaćamo. Pa baš tako, znači naši umirovljenici, imaš 1000 slučajeva sada gdje, mislim, u Bosni su, gdje kada dođe do neke ozbiljne bolesti, umirovljenici sa minimalnim mirovinama ne mogu jednostavno da dođu do lijeka, mislim, financijski, jer ti lijekovi su jako skupi i jednostavno gledaju, ne znam uopće kako se uopće snalaze. Znači, nadam se ja da će doći do tih promjena, da i građani osjete mjeru koja vlada provodi, a ne samo, ne znam, da pune budžet i da ide sve u neki državni aparat i ono što ne treba. A kad se kod državnog aparata, naravno da ne možeš znati, to znaju samo oni. Što misliš, šta je povod ključni? Je li stvarno Nermin Nikić, ta ekipa, su ovo uradili zbog silne brige za radnike ili im je u stvari problem sa punjenjem proračuna, pa u stvari krpaju proračunske rupe, što uslijed inflacije ne bi trebalo se dogoditi, ali ne bismo trebali imati tako se radi. Mislim da je ovo drugo, mislim više da je ovo drugo, ali opet kažem, vrijeme će pokazati, ja ne znam točno koje oni rezultate očekivaju, to će vrijeme pokazati. Da, dobro, vidjet ćemo, jučer je bio taj prosjek ovih poduzetnika, pa vidjet ćemo hoće li doći, hoće li vlada iznaći neko rješenje za njih. Idemo na Hrvatsku. Ja ne volim reći susjede, to je naša domovina, domovina ne poznaje granice. 3 izborna procesa, parlamentarni i europarlamentarni, koji su nama možda kao Hrvatima BiH i najmanje bitniji, ako HRS, trebam posjetiti, je imao dobru suradnju prethodno sa hrvatskim zastupnikom Ladislavom Ilčićem u Europskom parlamentu i sada smo u procesu razgovora i dogovora sa zastupnikom Stipom Bartulicom i nastojat ćemo da se u Europskom parlamentu preko njega čuje glas Hrvata u Bosni i Hercegovini, nažalost preko ovih ostalih koji su izabrani gore neće, ali ipak je to možda najmanje za nas zanimljivi izbori. Zanimljiviji su nam sigurno ovi predsjednički koji su bili zadnji za predsjednika Republike Hrvatske i za Sabor, za Hrvatski sabor. Ajde, kratko ćete samo na ove zadnje najaktualnije. Milanović imao prethodni mandat, dobio je dobar dio glasova u Bosni i Hercegovini, nikad više.
Što misliš, zašto je to tako? Je li on ipak to što je govorio o problemu Hrvata u Bosni i Hercegovini kupio na neki način Hrvata u Bosni i Hercegovini? Očekuješ li više od hrvatskog predsjednika, ali misliš da su to ipak mrvice sa gospodareva stola i zaslužujemo li, trebamo li mi više, veću, jaču, snažniju potporu sa Pantovčaka i očekuješ možda da će u budućem, ovom novom mandatu Zorana Milanovića ta pomoć i angažman oko Hrvata u Bosni i Hercegovini biti izraženija? Pa mislim da je Milanović, kako da se izrazim, tata mata bio za Primorca. Puno je inteligentniji ulazio u tu kampanju, imao je puno bolje javne nastupe i tako dalje, tako da su ljudi to sigurno primijetili i nagradili. A što se tiče potpore Bosni i Hercegovini i potpore, ja ću sad se okrenuti na vladu Republike Hrvatske i Uskoplja. Ovdje imamo par projekata koja financira vlada Republike Hrvatske. Konkretno imamo jedan projekat koji je radio Hrvatsko kulturno društvo Napredak i momci su stvarno to dobro odradili i vlada je, ja mislim, preko 300.000 uložila u obnovu. To je bila prije stara osnovna škola, prije rata, i koja je bila razrušena, oni su je kompletno obnovili i napravili su tu sada, dali su ljudima, svim udruženjima koji su sa naših prostore da budu svi nekako zajedno. I to ja podržavam i ja cenim tu podršku, ali smatram da su ta sredstva koja dolaze iz Republike Hrvatske trebaju nekako se usmjeriti više ka razvoju malih i srednjih poduzeća i Hrvata koji zapošljavaju naše ljude. Jer neće ovdje čovjek kad završi školu sigurno neće gledati u hrvatski dom kao šta će tamo raditi, nego će gledati gdje da se zaposli i koja mu je korist taj dom. Ako nema, mi moramo raditi jednostavno na zapošljavanju. Hrvatska vlada mora ulagati u razvoj poduzeća, pomagati poduzetnicima da zapošljavaju našu omladinu. A dom onda možemo praviti mi sami. Tako da u tom smjeru bi nekako to pokušao reći. Evo. Da, što bi rekli stari Latini, jesti pa filozofirati prvo, treba posao, pa onda posjećaš kulturne. Mislim, nemamo ništa protiv kulture, naravno, ona je prevažna. Da pače, ali ako tu nema ljudi, komu ćeš raditi kulturu? Dobro, ti projekti, ja spomenuo si to, rekao si da je to pozitivno. Spomenuo sam malo prije da Uskoplje nema dovoljno kapaciteta za djecu u predškolskim ustanovama, u vrtićima. Je li to možda smjer gdje hrvatska vlada može konkretnije pomoći i možda više dati? Da, hrvatska vlada je, ja mislim da su oni i donirali isto jedan iznos za vrtić ovdje kod nas u općini. Međutim, što kažete, nedovoljno. Mi smo sad u situaciji gdje sva djeca nemaju pristup predškolskom. I diskriminiraju se. Znači, u redu je, treba pomoći, hrvatska vlada je pomogla i u tom dijelu, međutim nedovoljno. I nadam se da će u budućnosti i sa dolaskom novog predsjednika da će se nekako gledati više da se sredstva usmjeravaju u stvarno potrebne, najpotrebnije stvari koje će povećati kvalitet naših građana, a ne u neke projekte koje su možda mogli još malo čekati. Evo, u tom smislu da kažem. A još se kratko zadržati na Hrvatskoj. Očekuješ li angažman u Hrvatskom saboru zastupnik, u stvari čiji angažman ponajviše očekuješ u Hrvatskom saboru oko pitanja Hrvata u Bosni i Hercegovini i problema koje mi
Ja mislim da je, po meni je najviše tu radio i ono koliko ja mogu upreti je Most. Mislim da je sjećam se da je Raspudić jednom prilikom spominjao u Saboru i rudnik Gračance i proširenje i iseljavanje Hrvata iz naše općine. Nisam čuo nekoga iz drugih stranaka da su izašli i spominjali Uskoplje. Evo, Most, sjećam se i vidim da su oni dosta aktivni u tome da spominju dosta Bosnu i Hercegovinu i prava Hrvata u Bosni i Hercegovini. Da, to je zanimljivo kako spominješ da problem Uskopljaka u Hrvatskom saboru spominje, ne znam, Nina Raspudić ili Mostovci ili Hrvatski suverenisti, a ne zastupnik koji je izabran odavde koji je nota bene iz središnje Bosne. Pa da, nije u saboru, ali je bio, imao je priliku govoriti. Pa evo idu novi opći izbori, pa evo možda to i promijenimo. Da, dobro. Amerika. Moramo zateći novog starog predsjednika. Aktualna priča. Vruća je tema, jako aktualna. Sjeo je prije par dana u Bijelu kuću, zasjeo, počeo već donositi odluke kako se čine prve potezi Trumpa, što očekuješ od njega? Misliš li da će pokrenuti stvarno neke globalne promjene? Da. Pa da, gledajte, znači on je u prošlom mandatu jedini predsjednik koji nije vodio ratove nigdje u svijetu. Naravno da smatram da idemo u pozitivnom smjeru sa izabranim predsjednikom Donaldom Trumpom. Naravno, meni se sviđa sve ono čemu on teži, kao prvo obiteljske vrijednosti. Smatram tu woke ideologiju dosta izopačenom u ovom momentu. Ova zadnja odluka koju je stavio, u stvari od prvih sada odluka koju je stavio je da postoji samo muški i ženski spol i naravno i mi ovdje iz Hrvatske republikanske stranke Uskoplje imamo slične iste stavove, jer evo ako ima neki drugi spol nek mi neko dođe da ga razmotrimo da vidimo da li taj spol postoji ili ne postoji. Inače, to su neke stvari koje smatram da su dobre, smatram da će i već vidim aktivno radi na pomirenju između Ukrajine i Rusije i mislim da kroz par mjeseci da će se doći do dijaloga da se taj užasni rat zaustavi. Da, evo sad pitanje je li kumovo možda i on, odnosno njegova pobjeda i na smirivanje situacije na Bliskom istoku, to jest u Palestini. Pa da, evo, već su počeli, mislim, prije nego još što je sjeo na predsjedničko mjesto, već su počeli oslobađati taoce i sad Biden je tu to pokušao prebaciti na svoju zaslugu, ali ja mislim da je to ipak Trumpova zasluga. Da, pa dobro, Biden je na odlasku, nije on tu mogao nešto sad puno ni utjecati, niti promijeniti. Trump je taj ispred koga je vrijeme. Da, i sviđa mi se ono što stavlja svoj narod na prvo mjesto i tu su te ilegalne imigracije koje će zaustaviti. Smatram isto da svako je dobrodošao u neku zemlju ako to radi na legalan način. Sve ove imigracije koje je Europska unija dozvolila, ilegalnih ljudi koji su ulazili u Europsku uniju, evo vidimo šta se danas događa. Ja sam imao isto, sjećam se par isporuka za Europsku uniju gdje su u kamionima gdje je moja roba bili ti ilegalni imigranti i oni, znači policija ih je zaustavila, oni su izašli iz kamiona, nemaju nikakvu dokumentaciju, ne zna se odakle potiču, ko su, jesu neki kriminalci, o kojim ljudima se radi, tako da je to obavezno se treba zaustaviti. Trump to će sad raditi na svojim granicama, smatram, nadam se da će se to preliti malo i na Europsku uniju. Da, a ja tu mogu upast malo kod Trumpa, slušao sam mu 2 puta govor uživo i kasnije malo nešto pozornije.
koliko ja pratim politiku i koliko sam imao priliku gledati malo i kroz neku, ajmo reći, bližu prošlost, neki politički diskurs zadnjih desetljeća obilježilo je nejasno i eksplicitno iznošenje stavova. Ne znam, pita političara nekom svjetonazorskom ili nekom drugom važnom pitanju, uvijek bi bilo nekako umotavanje, znaš, ne kažeš eksplicitno, nego umotaš da nekom ne bi zatvorio vrata jednom dijelu glasača i sl. Njegov govor, kad sam gledao, znači, bio je eksplicitan i jasan. Znači, vojska na granice, bande, terorističke organizacije, bušćamo naftu, nema više privilegija za kupovanje ovih ili onih auta, carine za uvoz ćemo povećati ovim domaćim smanjenjem. Znači, nije bilo ono, evo, vidjet ćemo, nije bilo umotavanja, nego jednostavno radit ćemo to i to. Hoće li on to uraditi ili neće, pokazat će vrijeme, ali čini mi se da ipak su ljudi više siti tog umotavanja i celofaniranja, da ljudi jednostavno žele stav, žele jasan i eksplicitan stav po pojedinim pitanjima i možda je, ne znam, to, možda je započeo tim njegovim inauguracijskim govorom jedan novi i stari politički. Da, mislim da i ljudi žele da žive u nekom sigurnom okruženju, jer ukoliko imate oko sebe, ne znam, neke kriminalne organizacije, kako živjeti na takvom prostoru. Znači da to ljudi žele, da je ljudima dosta tog straha da izađe na ulice. Mi ovdje još u Uskoplju i u Bosni i Hercegovini prilično smo sigurni i dobro živimo kako žive pojedini ljudi u pojedinim državama i koji kriminal se događa i kakve se užasne stvari. Tako da. Ajde, idemo prema kraju. Kad si ulazio u HRS, pokretao odbor i ekipu, bio si ti i sve spomenuti Mića. Ivica Boškić. Danas imate vijećnika, ti si vijećnik i još jednom stvarno čestitam. Ili ako nisam na početku, evo sad ti čestitam. Znam, dolazim iz multikulturnog grada, znam što znači ući u vijeća u takvim sredinama, posebice ovdje su Hrvati i manjina u ovom gradu, tako da svaka čast što si ti ušao i naravno svaka čast tvojoj ekipi. Tad vas je bilo dvoje, danas imaš odbor nekih blizu 10-ak ljudi, mladih, starih, zrelih, obrazovanih, aktivista i svega. Pokazao si da se može, pokazao si da se dođe do cilja kad se radi uporno i kontinuirano. Koje odbore HRS ima u središnjoj Bosni, na koje još pretendirate i gdje su smjerovi u sljedeće godinu ili dvije do izbora 26. Mislim što se tiče središnje Bosne. Pa da, evo, hvala na čestici za ulazak u općinsko vijeće. Mi ovdje jesmo stvorili jednu finu ekipu, moram ih pohvaliti, ovim putem ih sve pozdravljam. Smatram da ne možemo dozvoliti da se politika bavi nama, nego da se mi bavimo politikom. Ne smijemo biti apolitični. Dosta prevladava ovdje strah trenutno od vladajućih stranaka koji su ušli u sve pore tog našeg društva i dosta ljudi ovisi o takvim ljudima. Mislim da ljudi moraju imati svoje mišljenje, da imaju pravo izraziti ono što žele reći. Tako da evo ovim putem i pozivam sve ljude kojim je drago Uskoplje kao i meni da se pridruže našoj stranci, jer jednostavno kroz jedan veći tim ljudi ćemo biti puno efikasniji, puno više ideja koji će raditi sutra za interes svih naših građana, našeg naroda i da opstanemo na ovome kraju. Što se tiče širenja, mi imamo imamo odbore u Vitezu, Novom Travniku, Kiseljaku, općinske odbore. Mislim da kroz sad naredni period moramo osnovati jedan županijski odbor
u stvari osnovat ćemo jedan županijski odbor gdje ćemo iz svih odbora uzimati prijedloge što su nedostaci tih općina i kako da dođemo do najboljih rješenja za te općine. I sigurno ćemo se širiti i idemo na opće izbore. Onda nedostaju Busovača i Jajce, i dobro, Bugojno, Travnik. Pa da, evo, to sam zaboravio, da, i ako neko gleda ovo iz Jajca, mi smo svi slobodni ljudi, javite se, priključite se našoj stranci, imamo još Jajce, Bugojno, Busovača, tu moramo još osnovati općinske odbore da budemo jači, jer samo zajedno možemo doprinijeti nekom boljitku za našu zajednicu. Naše zajednice. Ja. Da, evo ti si stvarno, ti i tvoja ekipa ste primjer kako se može, ako možete vi ovdje, zašto ne bi mogli ljudi u Jajcu, Busovači ili negdje drugo, znači mi smo... Da, ne smiju biti apolitični, jednostavno politika će se baviti njima ako se oni ne budu malo aktivirali i ako žele naravno ovdje ostati živjeti i ako vole ove krajeve. Dobro. Došli smo do kraja. Hvala ti puno što si izdvojio vrijeme. Znam da ti je gust raspored, imaš sad ponovno sjednicu, imaš svoje poslovne obveze, privatne i slično. Hvala ti stvarno što si došao, što smo te snimili, što si podijelio svoje mišljenja sa ljudima. Evo, nadam se da ćeš nekog motivirati da se priključi. Evo, hvala vam na pozivu još jednom i evo, nadam se da će se neko i odazvati, da. Dragi ljudi, toliko za danas. Gost naš danas bio je Mario Šipić. Vidimo se uskoro sa novom gošćom ili gostom. Pozdrav!